Pa dakle, ja ne mogu govoriti za druge stranke, mogu reći za nas. Dakle, mi kao i svake godine idemo u Vukovar, sutra polažemo vijence na memorijalno groblje i Ovčaru, sudjelovat ćemo u službenom protokolu, a u nedjelju sa našom osječkom grupom ćemo položiti i vijenac u Dunav za sve žrtve tog strašnog rata, dakle i svih onih koji, za njihove obitelji koje još uvijek pate, mnogi još svoje nestale nisu ni našli. Dobro, dakle, nećete uopće prokomentirati ove političke poglede? Pa dakle, ja pretpostavljam da oni žele izbjeći incident, ja moram reći da to mogu razumjeti s te strane iz razloga što nitko ko se zalaže za vrijednosti mira, mirotvorstva, ali isto tako svako ko poštuje žrtve Vukovara ne želi ovih dana izazivati nikakav incident niti biti dio tog incidenta. S obzirom na najave koje su dolazile od Domovinskog pokreta i konkretno gradonačelnika Vukovara Penave, smatram da su takve najave doslovno incidentne i da nikako ne spadaju u pijetet koji ovih dana je izrazito važan za sve one, kažem, koji još uvijek pate, koji nisu pronašli svoje nestale, ali i sve one čiji su članovi obitelji stradali u padu Vukovara. Onda je SDSS dobro postupio po vama? Pa gledajte, ja to ne mogu procjenjivati da li je to dobro ili loše, ali razumijem da je dobro izbjeći neke incidentne situacije, jer incidentne situacije, bez obzira što druga strana će iskriviti, zaista nisu ok, nisu fair prema svima onima čiju žrtvu ovih dana obilježavamo. To jednostavno nije u redu. Ja razumijem da onda netko tko ipak ima određeni pijetet prema svim žrtvama, bez obzira na njihovu nacionalnost, će napraviti sve da taj incident izbjegne.